Ovo je prvo tako kompleksnije uklanjanje umjetnih barijera sa nekog vodotoka u Hrvatskoj. Bijela Rijeka je jedan od dva najbitnija vodotoka na Plitvičkim jezerima koji u biti dovode vodu do jezera. Samim tim Bijela Rijeka nam je izuzetno bitna. Zadnjih, možemo reći, i 300-tinja godina, ljudi su se morali boriti za svoju egzistenciju i ovo je bio nekakav stalni izvor vode, stalni vodotok, i tako da su se ovdje radili i mlinovi i pilane iz koje je jedna šira regija je gravitirala ovdje i nosila svoje žito na mljevenje. S obzirom da niti jedna od tih, niti pilana, niti mlinova nisu više u funkciji, a nama prave štetu i Bijeloj Rijeci i cijelom ekosustavu, odlučili smo ih ukloniti. Povratkom vodotoka u njegovo staro korito, pastrva može migrirati uzvodno, jer ove prirodne sedrene barijere, one nisu dovoljna prepreka pastrvi za njezinu migraciju. Prevelika barijera su te umjetne barijere koje su previsoke da bi pastrva mogla skočiti i nastaviti dalje svoj put uzvodno. Prije samog uklanjanja barijera mi smo trebali biti sigurni u to što radimo. Kao priprema za uklanjanje smo trebali izvršiti i brojne monitoringe i nekakva stručna istraživanja, od hidroloških istraživanja, hidromorfoloških, bioloških istraživanja, geodetskog elaborata i tako dalje. Od 8 prepreka koje smo uklonili na Bijeloj Rijeci, 4 su u biti fizičke barijere koje smo potpuno uklonili, ili su to bili cijevi kroz koje je prolazila Bijela Rijeka, a na 4 lokacije smo mi u biti vodu Bijele Rijeke smo podijelili u 2 toka. Jedan tok smo vratili u njegovo prirodno korito, a drugi tok smo ostavili da prolazi kroz te neke ostatke od nekadašnjih mlinova. To su sad postala neka staništa koje su i nama postala bitna. Tamo žive neke životinje, neke biljke koje mi nismo htjeli uništavati. Moram voditi računa da se uništi sedra i bilje to koje je zaštićeno, neko koje su me uputili iz parka prirode koje treba ostati. Pa osjećam se zadovoljno s ovom, jer doprinosim neko za zaštitu prirode. Slobodni riječni tokovi doprinjet će tome da ćemo se moći kvalitetnije braniti od duljih perioda s sušom, umanjit će štete od poplava i doprinjet će u svakom slučaju i očuvanju vodenog toka i očuvanju nivoa podzemnih voda koje su naravno važne i za ljude i za kvalitetu vode koje pijemo. Europski cilj propisan je Europskom strategijom bioraznolikosti kojom smo se obvezali da ćemo ukloniti do 2030. godine brane kojima ćemo osloboditi 25.000 km rijeka, a u Hrvatskoj također našom strategijom, dakle strategijom zaštite prirode WWF Adria, računamo na to da ćemo uspjeti obnoviti najmanje 15 km i da ćemo pripremiti još 150 km rijeka za oslobađanje od barijera i za slobodni tok. Open Rivers program je donorski program koji financira uklanjanje barijera diljem
cijelog teritorija Europe, znači ne samo Europske unije, i raspolaže fondom od gotovo 47 milijuna eura koji je namijenjen samo i upravo za uklanjanje barijera sa tekućica diljem Europe. Veseli smo, jako smo zadovoljni, entuzijastični smo i nadamo se da će ovo biti samo početak budućih uklanjanja diljem naše regije. Mi smo izuzetno zadovoljni sa time što smo napravili. Odličan primjer je ovaj dio Bijele Rijeke iza mene, gdje je nakon recimo 150 godina je voda ponovno potekla u svojem starom koritu. I ta druga izuzetno bitna stvar, što će napokon ta Dunavska pastrva nakon tolikih godina će ponovno moći ići migrirati i mrijestit se u znatno većem broju nego što je to bilo do sada.